veliko iznenađenje. Kao i svakog ponedeljka do sada i ovo je bilo rezervisano. Izbor potrčka sa Milanom Miloševićem. Aleksa Erski izabrao je svoje potrčke, on se poigrao sa mnogim ukućanima i na kraju izabrao Nemanju Gačića i Teodoru Delić. U momentu kada se Erski odlučio za ovo dvoje takmičara, vidjelo se na licu Nenada Macanovića da nimalo nije zadovoljan ovom odlukom. Nisam znao kako da odaberem da li da to budu neki muž i žena ili neko ko se ne podnosi. Pogubljen sam prvi put, tako da sam dosta razmišljao o tome. Podići ću Božu i Uroša, Anđela i Maju, Munju i lady, Uroša Rajčića i Tamaru TikTok i Majčicu i Stefani. Maja i Anđelo da sednu, Lady Di i Munja, Uroš i Boža da sednu, Majčica i Stefani svi neka sednu. Otrč će biti Gačići i Teodora Delić. Mislim da između njih postoje neke emocije. Smatram da će biti zanimljivo u izolaciji. I zbog bebice da razjasne njihov odnos. Ona prema meni ima neki an animozitet. Čak mi je rekla da me ne miriše baš najbolje. Gačića Gotivi, ali mislim da nisu čiste emocije između njih, rekao je Aleksa. Ja ću dokazati da tu nema ničega. Može i nena da spava pored nas ako želi tu neće biti ništa Hvala što me je poslao jer ću dokazati na čemu sam Ja njega ne mogu očima da smislim jer ne volim takve muškarce rekla je Teodora Ja sam ovo čak i očekivao tako da nisam iznenađen rekao je Gačić Što se tiče izolacije neće ići sa njom Ići će sama, naravno da verujem da neće biti ničeg. Sada će se dokazati koliko je naša ljubav jaka, rekao je bebica. Imaćemo zdravu, normalnu komunikaciju, ništa previše prisno, ali naravno da neću da čutim dok smo u istoj prostoriji. Neće mi niko da postavlja ultimatume, niti da me kontroliše. Radiću šta ja hoću, ne može meni niko ništa da zabrani, rekla je Teodora.